Dobar dan, moji dragi gledatelji, moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati je biti će potencijalne nuspojave redovitog uzimanja tableta ili lijekova za visoki krvni tlak. Specijalno danas vam govorimo o jednim vrstama lijekova koji se nazivaju ACE inhibitori. Ono što ćemo u današnjoj temi zapravo pričati, biti ću vam jedna situacija sa jednim, ajmo tako reći, bioaktivnim hormonom koji se naziva bradikinin. A on kao takav je jedan od onih ključnih hormona koji će djelovati na prirodan način kako da mi kontroliramo visoki krvni tlak. Taj bradikinin je, rekli smo, bioaktivni hormon koji u svom, dakle, glavnom zadatku, između ostalog, dakle, širi naše krvne žile, omogućuje bolji protok krvi i upravo iz te perspektive naše srce ne mora toliko pumpati, dakle, toku količinu krvi, lakše radi i nama se krvni tlak, dakle, smanjuje ili je, kada je normalna situacija, ova funkcija je sasvim u redu. Međutim, rekli smo, kod osoba koji imaju visoki krvni tlak, najčešće uzimaju određene vrste tableta ili lijekova koji se nazivaju ACE inhibitori. Upravo zapravo su to najprepisivaniji lijekovi za liječenje visokog krvnog tlaka. I ono što se događa, rekli smo da taj bradikinin je, dakle, nekakav prirodni, dakle, bioaktivni hormon koji djeluje na snižavanje krvnog tlaka, ali djeluje na još drugih bitnih funkcija u našem tijelu i našem organizmu. I rekli smo, upravo iz te perspektive, što naše srce ne radi kako treba, krvne žile, dakle, ne pumpaju krv ili zapravo otežano pumpaju krv kroz naš krvotok, mi imamo problema sa visokim krvnim tlakom i zato se upravo uzimaju ove vrste lijekova. I ono što se događa, mi kada koristimo, dakle, ACE inhibitore, oni, ajmo tako reći, razgrađuju preko 95% bradikinina kroz jedan prolaz kroz nekakvu plućnu ili samu cirkulaciju naše krvi. Za lakše razumijevanje, ajmo tako reći, kada imate visoki krvni tlak, pijete ove tablete, vama će se, ajmo tako reći, smanjiti, dakle, krvni tlak upravo radi pojačavanje funkcije bradikinina, rekli smo, ovog bitnog hormona za smanjivanje samog krvnog tlaka. Njegov glavni učinak je, rekli smo, reguliranje našeg krvnog tlaka, isto tako reguliranje, dakle, ravnoteža vode i tekućine ili elektrolita u našem tijelu i našem organizmu. I još jedna od onih bitnih i lijepih funkcija je, dakle, podržava imunološki odgovor, oslobađajući citokine koji su nam potrebni u borbi protiv infekcija i pozitivnom učinku na naš imunološki sustav. I to ono što će biti pozitivno kada se to događa ako pijete i tablete, rekli smo, za visoki krvni tlak. Međutim, potencijal i najčešće moguće nuspojave, dakle, vezane uz, dakle, korištenje samoga ovoga, dakle, ove vrste lijekova su prije svega suhi kašalj. Suhi kašalj itekako mogu osjetiti posljedice povećanja razine bradikinina, a bradikinin može uzrokovati nešto što se naziva bronhodistrikcija samoga, dakle, problema sa plućima i potencijal svega toga je da moguće, vi ukoliko konzumirate, dakle, ove vrste lijekova na dužoj razini, da je moguće da ćete razviti suhi kašalj. Potencijal isto tako prekomjernog konzumiranja, dakle, ovih lijekova ili, dakle, neadekvatne količine, moguće da ćete razviti onaj niski krvni tlak na duže vremenski period, što je, naravno, isto tako nije poželjno. Potencijal svega toga mogu biti vrtoglavice i čak povećani rizik od raka pluća i nešto što se naziva angioedem, a kada govorimo o angioedemu, govorimo o oticanju respiratorne sluznice, što može privremeno uzrokovati oticanje jezika, usana i sl. I ono što se, rekli smo, u najčešćoj situaciji može dogoditi, dakle, prije svega nam je, dakle, suhi kašalj koji, rekli smo, djeluje ove lijekovi na bronhe, može se nam se dogoditi situacija vezana definitivno uz prekomjerno smanjivanje samog niskog krvnog tlaka i kad imate prekomjerno niski krvni tlak, znate da možete osjetiti sve one simptome vezane uz malaksalost, slabost, vrtoglavicu i slično. I isto tako u nekakvim jako manjem broju slučajeva, rekli smo, da se može razviti angioedem i potencijalno čak problemi u smislu razvijanja tumorskih masa na samom plućima. Međutim, to je očigledno, naravno, puno manje. Poanta cijele priče je da, onako, i mi kada konzumiramo sve ove vrste lijekova,
Puno puta je vama apsolutno preporuka da pričate sa vašim kardiolozima, liječnicima opće prakse, neka vas lijepo upute o tome što rade ove lijekovi, kako, na koji način i koji su naravno potencijalne nuspojave, jer svi to vi želite naravno raditi u najadekvatnijem mogućem omjeru. Ja uvijek svojim pacijentima preporučujem liječenje visokog krvnog tlaka. Uvijek bi ja preporučio da ako je ikako moguće da se liječite naravno na prirodnim oblicima, jer naša priroda i prirodni oblici liječenja puno puta značajno mogu kontrolirati naših krvnih tlaka. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji video zapisi i želite ih redovito primati, molim vas ovdje dole ispod video zapisa. Pretplatite se na moj kanal, ukoliko kliknete na ikonicu zvona, svaki dan ćete biti obavješteni o svakoj novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. I prije nego što odete, svi moji dragi gledatelji koji me svakodnevno pratite ili ste možda prvi puta na mome Aura Centar YouTube kanalu i imate bilo koju bolest koji se tiču sportskih ozljeda, sve ono što se događa profesionalnim i rekreativnim sportašima, a moja uska specijalnost je upravo liječenje ovakvih vrsta ozljeda preko 23 godine. Sve što trebate napraviti je nazvati moj Aura Centar na ove moje broje telefona u Hrvatskoj ili nazovite Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. Ono što ćete dobiti kod mene u ordinaciji, dobit ćete moje stručno vođenje medicinsko liječenje sa najmodernijim oblicima metoda koje se koriste iz područja fizikalne terapije, rehabilitacije. Dobit ćete moje osobne, kompletnu edukaciju o zdravom načinu života, pravilnoj prehrani, pravilnim dodacima, prehranima i sve ono što trebate da se vi čim prije vratite u vašu samu sportsku aktivnost. Rekao sam, samo nazovite moju ordinaciju i provjerite zašto sportaši i profesionalci i rekreativci iz 20 zemalja Europe i svijeta dolaze u moj centar na moje, naravno, liječenje.